Udruge i aktivnosti civilnog društva kao nositelji i poveznice pojedinca i institucije u fokusu su naše emisije Živjeti različito. Europe Direct Slavonski Brod i Europski dom Slavonski Brod u suradnji s Ministarstvom gospodarstva i održivog razvoja u Velikoj vijećnici Brodsko-posavske županije 26. siječnja održali su predavanje na temu pod nazivom Zamke prilikom online kupovine te isticanje cijena tijekom sniženja. Više o zajedničkoj organizaciji i predavačicama otkriva asistentica voditelja projekta u Europskom domu Slavonski Brod Maja Kuzmić. Europski dom Slavonski Brod i Europe Direct Slavonski Brod u suradnji s Ministarstvom gospodarstva i održivog razvoja organizira današnje predavanje i radionice na temu zamke prilikom online kupovine i promjene cijena tijekom sniženja. Budući da smo s 1. siječnja ušli u eurozonu i da se počeo koristiti euro, susreli smo se s nekim novim izazovima i poteškoćama, pa smo pozvali danas gošće iz Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja da nam održe predavanje onome što oni smatraju najviše izazovnim za ovo vrijeme. Danas su s nama gospođa Zrinka Kos iz službe za normativne aktivnosti iz područja za zaštitu prava potrošača i gospođa Danijela Marković-Krstić iz odjela za Europski potrošački centar. Današnje predavanje namijenili smo svim našim građanima, vidimo da ovdje ima dosta mladih, ali i dosta naših građana starije populacije za koje smatramo da je ovo doba posebno izazovno. Voditeljica odjela za Europski potrošački centar pri Ministarstvu gospodarstva i održivog razvoja Danijela Marković-Krstić o informiranju korisnika i online kupaca te zamkama koje se kriju prilikom online kupovine ističe. Ćemo danas informirati potrošače o koje zamke ih mogu dočekati ukoliko kupuju preko interneta, odnosno preko nekog web shopa. Najzanimljivije stvari, na koji način mogu prepoznati da je neka stranica lažna i naravno najbitniji dio kome se mogu obratiti za pomoć ukoliko dođu u takvu situaciju. A što se tiče zamke prilikom kupovine, znači najčešća zamka je da potrošači misle da kupuju sa neke stranice koja je iz Hrvatske, odnosno sa područja Europske unije. Naime, danas smo u doba digitalizacije i vi možete otvoriti neki web shop u Hrvatskoj sa druge strane svijeta i potrošačko tako misli da je taj web shop u Hrvatskoj. Stoga ono što je najbitnije kada kažemo pri savjetima potrošačima je da čitaju opće uvjete poslovanja. U općim uvjetima poslovanja mora pisati gdje je sjedište trgovca. U slučaju da ne piše, ne savjetujemo potrošačima da kupuju sa te stranice obzirom da ne znaju otkud. Znači, uvjeti poslovanja su nešto što je najbitnije kada kupujete online. U tim uvjetima poslovanja mora pisati otkud je, mora pisati kako je ta procedura pritužbi, na koji mail, da li ima možda telefon, koja je procedura vraćanja artikala, koja je procedura vraćanja novaca, koliko to sve u konačnici će trajati, jer i po tim nekim stvarima možemo vidjeti da li je trgovac sa područja Europske unije. Jer, naravno, kao što svi znamo, ukoliko kupujete preko interneta, 14 dana je rok da možete otkazati ugovor i dobiti natrag novce. Zrinka Kos iz službe za normativne aktivnosti iz područja zaštite prava potrošača pri Ministarstvu gospodarstva i održivog razvoja o isticanju cijena tijekom cijele 2023. godine i pravnim normativima otkriva. Pa to je jedna od novina u našem zakonu o zaštiti prava potrošača. Rezultat je zapravo europske regulative, tako da je zapravo jako bitno da se potrošači upoznaju s tim novim prikazom cijena na deklaraciji ili regalnoj etiketi, budući da se sad trebaju istaknuti dvije cijene, ona cijena koja vrijedi tijekom sniženja, ali i najniža koja je vrijedila 30 dana prije samog sniženja, tako da će danas biti riječi o pravilnom isticanju cijena kako za trgovce, onda i za potrošače dosta bitno da vide i znaju da je cijena pravilno iskazana i izračunata na kraju krajeva. Cijene još uvijek moraju biti iskazane u kunama i u eurima? Tako je, cijelu godinu još 2023. dvojno iskazivanje je na snazi, tako da je to isto pravilo vrijedi i za posebne oblike prodaje, tako da trgovci su obavezni iskazati sniženu i najnižu u kunama i u eurima. Je, trenutno je, 4 su cijene trenutno na samoj deklaraciji, međutim ok za euro, to je, mislim da je to ispravno i pravilno, budući da je dosta bitno da potrošači već da se malo prilagode samom euru. Je zbunjujuće, ali treba se dati vremena i potruditi se pročitati, izračunati, bit će to ok.
Uvijek je opcija prigovoriti naravno trgovcu, ali tu je tržišna inspekcija, naš državni inspektorat, tako da oni će postupiti dalje po predstavci potrošača, tako da mogu se vratiti direktno njima. Udruge i aktivnosti civilnog društva kao nositelji i poveznice pojedinca i institucije u fokusu su naše emisije Živjeti različito.